Je li uhićenje federalnog premijera Fadila Novalića znak da se pravosuđe BiH konačno ponovno odlučilo procesuirati slučajeve koruptivnog ponašanja visoko rangiranih političara? Kako će se eventualno pritvaranje predsjednika federalne vlade odraziti na funkcioniranje izvršne, ali i zakonodavne vlasti u Federaciji BiH? O tome za emisiju Iz prve ruke govore zamjenik predsjedatelja zastupničkog doma parlamenta Federacije BiH Mladen Bošković i zastupnik Saveza za bolju budućnost Adis Arapović. Emisija je na programu televizije Herceg Bosne večeras od 20 sati i 5 minuta.